Poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Na četvrtu vazmenu nedjelju, nedjelju Dobroga pastira, crkva moli za svećenička i redovnička zvanja. Stanje s duhovnim pozivom posljednjih godina najavljuje krizu zvanja u crkvi, pa o toj temi razgovaramo s našim današnjim gostom, monsignorom Vladom Razumom, pomoćnim zagrebačkim biskupom i rektorom nadbiskupskog bogoslovnog sjemeništa u Zagrebu. Monsignore Razum, hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Možemo li reći da vlada kriza duhovnog poziva, kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj? Koliko kandidata za sveti red ima danas u bogosloviji, a koliko ih je bilo recimo prije 10 ili 20 godina? Pa možemo kazati da što se tiče krize zvanja, da ju je već sam Gospodin najavio kada je rekao žetva je velika, a radnika malo. Tako da polje rada je doista veliko i uvijek fali radnika na njivi Gospodnjoj, ali je on dao i crkvi zadatak koji je preduvjet da bi se ta kriza mogla prevladati. To je prije svega molitva, molite Gospodara žetve da pošalje radnike u svoju žetvu. Zvanja su uvijek plod molitve crkve, jer je sam Gospodin pokazao veliku brigu oko zvanja kada je odlazio na osamu, molio, odabirao. Dakle, on je sam pokazao u startu svoga javnog djelovanja da ljudi moraju biti uključeni. Tako da je to trajno poslanje crkve. Ja bih rekao ovako da poziv nikada nije u krizi. Gospodin u svakom vremenu zove ljude. Ne vjerujem da Gospodin i danas ne zove. U krizu je odaziv. Gledajući cjelovito život crkve, možemo kazati da i nije pad zvanja. Ona kriza ona osjeća se na zapadu, također ona zahvaća i ove naše prostore u odnosu na prijašnje godine. Osjeća se pad zvanja, dosta drastično se to u odnosu prije pandemije. Imali smo ovdje preko 90 bogoslova, danas imamo u našoj bogoslovi 73 bogoslova i 8 đakona. Opet možemo imati neki mali optimizam. Zadnje 2 godine se pokazuje mali rast zvanja što se tiče naše bogoslovije, što se tiče cijele domovinske crkve, tu se pokazuje pad zvanja i to je jedan izazov i poziv nama da budemo svjesni kako i o našem djelovanju u životu crkve na svim razinama ovisi da li će zvanja biti, da li će se ona ostvarivati. U čemu vidite uzroke krize? Pa često se postavljaju oni vanjski uzroci. Dakle, kada gledamo sekularizacija društva, kada gledamo, problematiku obiteljskog života, rastave, dakle demografska problematika, sve su to sigurno vanjski utjecaji koji doprinose takvom stanju pada zvanja, ali ja bih ipak veću problematiku stavio na onu unutarnju dinamiku života crkve. Koliko smo mi doista vjerni Kristu, koliko mi živimo tu svoju posvećenost Gospodinu, dakle razina života koji se odvija u našim župnim zajednicama, koliko je sam pastir župe posvećen da senzibilizira zajednicu da se moli za zvanja, koliko on sama moli za zvanja. Dakle, sigurno da tu možemo govoriti o problemima, a i određenih skandala i sablazni koje prate život crkve. Sigurno da oni uvijek doprinose da se guši ideal, a uvijek nas svećeništvo pretpostavlja određeni ideal. Želim slijediti Krista. Ako fali ta uzornost, onda sigurno nema kod mladog čovjeka koji se pita, koji traži, nema onoga s kim bi se identificirao, kako bi to lijepo bilo biti svećenik. To je izazov naše vjernosti. Najveći dio svog svećeničkog služenja proveli ste u odgoju budućih svećenika. Pa koja je vaša vizija kao rektora bogoslovije? Kako poticati klicu duhovnog poziva i kako
možda evo danas kao biskup u postojećim svećenicima rasplamsati žar? Ono što je važno, stvarati ozračje, duhovno ozračje, molitveno ozračje, da se vjerski život u našim župnim zajednicama doista njeguje, razvija. I možemo govoriti o tim vanjskim, što sam rekao, utjecajima, ali ja duboko vjerujem da ima dobrih svećenika, svetih svećenika, da ima lijepih zajednica koje su doista bogate svojim vjerskim životom i da ima dobrih i svetih obitelji koje, evo, to su ambijenti, to su ozračja u kojima možemo očekivati zvanja. Tu je sigurno važno u tom pristupu gledati onu osobnu razinu. Kad gledam, evo, svoj put prema svećeništvu, sigurno da čovjek, vjernik, mladi čovjek sebe promišlja. Dakle, moram početi od sebe. Ja želim sebe ostvariti. Ja želim da moj život ima svoju svrhovitost. Ako sam vjernik, ja sam si postavio pitanje koje je to moje mjesto u crkvi, što Bog želi od mene. I tu se onda mogu otkrivati klice mogućeg rada na zvanjima kada jedna mlada osoba intenzivno živi svoju vjeru. To bih ja rekao da je onaj prvi osjet koji možemo vidjeti da se tu može sad raditi i o zvanju. Tu je sada ključne su osobe koje bi trebale nekako to zamjećivati. Prije svega jedan svećenik, župnik, paster župe, taj osjet, kao što je naš Gospodin imao osjet kada je pozivao, zašto je baš te ljude pozvao. Dakle, imao je osjet da je baš rekao Petru pođi za mnom, da je Andrij rekao pođi za mnom. Tako nekako bih rekao i svećenik na župi kao duhovna osoba, kao ona očinska figura koju bi trebao u sebi njegovati, taj osjet bi trebao u sebi imati. I onda se tim mladićima, djevojkama koji intenzivno žive svoju vjeru, nekako približiti, početi biti sugovornik njihov. I onda, kao što je Papa Benedikt na jednom mjestu kazao, ne bojati se u određenom trenutku postaviti pitanje da li si možda i razmišljao da te Bog zove i na ovaj put duhovnog poziva. Tu je sigurno onda i obitelj, roditelji koji su vjernici, koji žive svoju vjeru, koji su otvoreni životu, oni sigurno promišljaju i život svoje djece, nastoje ih usmjeravati putem vjere, ali onda se pitaju koji je Božji plan za njihovu djecu, pa oni su otvoreni da ako Gospodin zove nekoga od djece putem duhovnog poziva, svećeništva ili redovništva, da će ga podržati, da će i moliti na tu nakanu i da će željeti da neko iz obitelji postane. Evo, to je moje iskustvo. Moja obitelj je molila da neko iz obitelji postane svećenikom. A onda život u bogosloviji? Život prije, ako je on nekako dobro njegovan, dakle duhovni život, ako je, tu nam se pokazuje iz iskustva rada sa našim bogoslovima, ta obiteljsko ozračje, onda župa iz koje dolazi, ako je tu već jedan lijepi period on bio aktivan, prisutan, tu je u bogosloviji daleko ljepše raditi i takav bogoslov već ima jednu svoju unutarnju dinamiku života u vjeri. Problematika može se javiti u životu bogoslova koji imaju određenu problematiku iz obitelji koja baš nije bila vjernička. On je došao, evo, obratio se, krenuo taj prijašnji život koji je imao, koliko je on pročišćen, koliko još su tu neki ostaci koji se onda mogu pokazati ovdje, doći do izražaja. Ali mi uvijek kažemo, evo, bogoslovija je šansa. Tu se intenzivno radi, tu su duhovnici, tu su odgojitelji, tu sam ja. Dakle, ako osoba je iskrena u svom pristupu životu, ne bježi od sebe, ovdje može itekako dobro pročistiti, učvrstiti svoj život. Koliko su važni nečiji motivi za postati svećenikom? Otkrivate li to u razgovoru s mladim bogoslovima i ako netko ima možda motiv koji nije dobar, kako
onda to rješavate ili postupate? Pa da, ja mislim da onaj prvotni motiv kod kandidata jest želim ići putem svećaništva. Sada vrlo brzo kada počinje naš hod ovdje kroz bogoslovni život vidi se razina te motivacije i sigurno da se ona mora pročišćavati ako nije u skladu sa motivom i pristupom kako ga je crkva zamislila. Dakle, ne može ovdje neko doći i biti svećenik na svoj način. Zato je formacija. Formacija pretpostavlja i određenu nesavršenost, jer kad bi bili savršeni, onda bi bilo vrlo lako ovdje odgajati i pripremati za svećeništvo, tako da važno je ono što je, vidimo kod Kristova pristupa kad on zove, lijepo evanđelist kaže, pozva ih da budu s njime. I to je prva stvar, dakle biti s njime. Druga stvar jest da se osoba želi mijenjati, da nije ukručena u svoju viziju kako on to želi. To je onda Judinov model, bih rekao. On je bio ukručen u svoju viziju kako biti učenik Isusa Krista. Bogoslov mora imati jednu dozu poniznosti, poslušnosti, poučljivosti, koji su preduvjeti da bi se moglo nekako korigirati, pročišćavati motivacija i slijediti onaj put Isusa Krista koji je došao ne da ga drugi služe, nego je došao služiti nama. Evo, to je model koji nas mora uvijek voditi u našem pristupu. Vratimo se još samo kratko na otkrivanje klice duhovnog poziva, pa spomenimo i ulogu ministranata, odnosno kakva je uloga pastorala ministranata. Da. Što se tiče zvanja poziva, duhovnog poziva, volim to više puta i napomenuti i posvijestiti. Poziv se ne dobiva u nekoj dobi, ono se prepoznaje u nekoj dobi, a Gospodin nas od vijeka predodredi da budemo suobličeni njegovoj slici, tako da kažem, rad s ministrantima je itekako važan. Djeca su u toj dobi još onako čista, otvorena za primanje poruke i ako zvanje postoji, ako poziv postoji, itekako možemo vidjeti, evo, na svom osobnom primjeru, da su neke klice već tada bile. Nisam mogao odmah odgovoriti na to, ali sad kad gledam iz perspektive tog hoda prema svećeništvu, da su to već bile neke naznake da se radi o zvanju. Tako da, osobno kroz 9 godina sam bio povjerenik za zvanja, vodio sam ministranske susrete u dječačkom sjemeništu, međubiskupijskom dječačkom sjemeništu na Šalati, po dekanatima i tu vidim da u tom radu sa ministrantima pokazalo se da se tu radi i o mogućem zvanju i to je jako važno da onda svećenik kao pastir ne gleda samo tu funkcionalnu stranu ministranata da budu oko oltara, nego da izgrađuje se njihova cjelovitost, da sakramentalno žive, da zajednica ima jednu svoju duhovnost i tu se onda mogu polako stvarati početni oni temelji pitanja zvanja, da se ono već tu polako prepozna i sad pitanje kako će se dalje razvijati. Tako da što se zvanja tiče, ministranska zajednica je itekako važna zajednica i trebalo bi doista da je svako župo njeguje da ju ima. Što znači biti svećenik po uzoru na dobroga pastira, odnosno svećenik po srcu Isusovu? Kada gledamo tu sliku dobroga pastira, koja je itekako već u starozavjetnom proročkim spisima prisutna, kako ju je Isus aktualizirao, dakle to je ono njegovo kretanje prema, dakle briga za požrtvovnost, za stado, blizina stadu, dakle to je ono što bi trebalo nekako u svom svećeničkom životu njegovati, da ja svoju zajednicu kojoj sam poslan, da doživim kao svoju obitelj, da njoj sam posvećen, tu se darujem, tu se žrtvujem, željan sam da moje stado, moja zajednica bude živa, životna, da bude zbrinuta,
i da moje srce dakle, zrači tom Kristovom ljubavlju za svakog čovjeka, posebno za one koji su možda izgubljeni, koji su odlutali. Može li svećenik proživljavati krizu duhovnog poziva, odnosno može li se umoriti, obeshrabriti, upasti u stanje acedije i tko mu i kako može pomoći? Iskustva to pokazuju da kriza nije strana našem svećeničkom životu. Tu je važno da se ne stoji na mjestu, nego da se traži izlaz. Rekao bih da pokušamo to kroz našu ovdje formaciju posvješćivati našim bogoslovima, kako je jako važno razvijati disciplinu dana. Ono što nosi moj svećenički život, to je stvarno moja duhovnost. Da li ja mogu živjeti svoje svećeništvo ako ne njegujem duhovnost, ako nisam čovjek molitve, ako ne razmatram riječ Božju, ako sam ne dođem u kapelicu, ne kleknem i stanem pred Gospodina. Trošimo se. Dakle, ono što je bio Kristov pristup itekako mora biti njegovan u životu svakog svećenika. Kaže Evanđelje, ode Isus na osamu. I tamo je šta? Molio, bio je sa svojim ocem, razgovarao, a onda kaže i zareda Isus selima i gradovima. To je akcija. Dakle, mora biti ta dinamika. Ako se sad zanemari taj odnos s Gospodinom, ako je više samo aktivizam pastoralni prisutan, trošimo se i neminovno onda dođe kriza, frustriranost. Tu se onda može ući u jedne kompenzacije, pa se stvara probudi neka možda navika iz prijašnjeg vremena i onda normalno da svećenik vidi da jednostavno gubi žar. Sad je važno da si to problematiziram, da ne čekam na tome. Ono što je meni tu jako važno, da imam svoju redovitost prije svega u molitvenom životu, da se ispovjedam, da imam sugovornika u svom subratu, svećeniku koji je tu sa mnom, da s njim znadem dijeliti ono što prolazim. Ne može čovjek živjeti sam, tako i mene to veže. Ono što je sigurno još tu važno, da sam svjestan, pa postoji moja zajednica, moja obitelj. I tu bih ja rekao da i zajednica mora osjećati brigu za svog pastira. Koliko on ima brigu za svoju zajednicu, tako i zajednica mora osjetiti da može svećenik biti umoran. Tišina i samoća u životu svećenika mogu biti teške, ali mogu biti i plodonosne. Upravo se u trenucima tišine i molitve rodio i potvrdio vaš duhovni poziv. Zašto su onda i tišina i samoća i teške i plodonosne? Danas čovjek živi u buci, bježi u stvari od tišine, jer tišina čovjeka i taj ambijent traži da se čovjek susreće sa svojom istinom, susreće se sa svojim granicama, susreće se sa svojim možda navikama, sa svojim problemima i sad ako nema tu spremnost da se suoči s time, onda bježi od toga. Tako da tišina jest jedan napor jer me suočava sa vlastitom istinom i traži ozbiljan rad. Tu dolazimo na ono što Pavao je itekako naglašavao, duhovni boj. Da se ja tu suočavam sa jednom silom koja me odvlači od onog istinskog puta moga duhovnog rasta. To je ono iskustvo koje je sam Gospodin prolazio kad ga je duh nagnao u pustinju, u tišinu, gdje on 40 dana postio i vidimo kako je tu se doživi ta sila zmije koja želi nuditi svoj scenarij. Tu je ta napetost s kojom se moram suočiti, a onda znadem, on me poučava i kako se
pobjeđuje u tome da se otvaram gibanju duhu Božjemu i dopuštam da on u meni razvija ono Božje i da me to onda priprema za jedno plodonosno djelovanje. Pa evo, ja dolazim iz jedne vjerničke obitelji, roditelji su doista bili praktični vjernici, ja mogu kazati da smo u roditeljima, braća i ja, nas je 7, 5 braća, 2 sestre, imali uzore. Obitelj je svakog dana molila, svake nedjelje se odlazilo na misu, bili smo uključeni u život župe. Za to vrijeme ja sam studirao geodeziju i tu negdje u drugoj polovici studija sam počeo intenzivnije promišljati svoj vjernički život. Tu sam se uključio u zajednicu mladih u Samoboru, u Kursilju, duhovnim obnovama i tu se nekako intenziviralo moje promišljanje o duhovnom pozivu. To je još bio jedan ambijent što mi je draga uspomena i zato vidim važnost tišine. Odlazio sam više puta u Kartuziju, Pleterije, tamo sam više puta bio po tjedan dana u tišini, promišljanju i tamo sam onda na kraju donio odluku. Kad sam već diplomirao sad moram se odlučiti, onda sam otišao u Kartuziju i onda jednoj noći sam tako čitao evanđelje, onda sam otvorio onu rečenicu, a kada Gospodin dođe ponovno na zemlju, hoće li naći vjere na zemlji? Nekako sam to doživio jako osobnim. Tu je bio onaj klik, došao sam doma i rekao sam svojima, evo idem, javio se župniku, otišli smo u bogosloviju i tako je krenulo. Biskup ste tek nekoliko mjeseci, što se u vašem životu svećeničkom, sad biskupskom, promijenilo? Puno toga. Puno toga. Dalje sam rektor u bogoslovi, dakle sve ono što je bilo prije ređenja i dalje tu. Nastojim biti posvećen toj službi, biti blizu našim bogoslovima, a tu onda dodaje se sad i novih zadaci. Više smo na terenu, po župama, sada počinju krizme, nekako sada sagledavaš i život cijele mjesne crkve, pa onda i opće crkve i domovinske crkve, kako je već, što sam naglasio, i neka dob, mora sad malo biti razboriti kako svoje snage rasporediti. Evo, to je ta dinamika koja me sada prati, ali duboko vjerujem da iza svega ovoga stoji Gospodin. Kad sam dobio tu poziv da krenem ovim putem, a kleknuo sam, molio sam, što je volja Božja. Mislim da je ono ključ i dobiš nekako osjetaj da je Gospodin želi to, da je to najprije njegova volja. Onda se prepuštam i njegove milosti i djelovanju Duha Božjega da on to sve vodi. U čemu je za vas osobno ljepota i radost svećeničkog života? Od samog početka kada sam krenuo ovim putem, duboko vjerujem da onaj koji me pozvao, a rekao je ja sam put, istina i život, da sam na putu gdje nemam potrebe tražiti neki drugi put. Jer je ovaj put koji ima svoj cilj, on je put istine i koji daje život. Došao sam da život imate u izobilju, da ga imate. Tako da mogu kazati, ako sam na izvoru, da moj život hrani se iz punine njegove. To znači da me čini životnim. To je jedan osobni nekako razlog zašto želim to biti, zašto sam sretan što sam to. A drugi je slijediti taj put njegov, biti tu za drugoga. To je lijepo iskustvo kada ispovjedaš, kada odriješiš, kada pomažeš osobu koja je bolesna, kada ona prosuzi od radosti, kad vidiš da umiriš tu osobu, kad dođeš u obitelj, pa sa tom obitelji dijeliš njihove živote. To svećenika čini ispunjenim i radosnim, jer ono što prima od Gospodina, da ne zadržava za sebe, nego to dijeli i daje drugome. I kada vidiš osmijeh na licu, kada vidiš zadovoljnu osobu, evo to te čini sretnim kao svećenika. Monsignore Razum, hvala vam na razgovoru. Hvala lijepa vama isto. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pozdravljamo vas uz poticaj
molimo za nova duhovna zvanja i za svetost postojećih. Srdačan pozdrav!